U proteklom mandatu dokazali smo da znamo raditi za Karlovac za generacije. Sustav sigurnosti koji sada gradimo čuvat će našu djecu sutra. Učiteljica sam u srcu. Vjerujem da je obrazovanje temelj pravednog društva. Djeca trebaju imati uvjete za trening u svakom kvartu i u svakoj školi. Mentalno zdravlje djece i mladih mora biti prioritet. Ne želimo otići iz Karlovca, želimo ostati i graditi svoju budućnost ovdje. Sigurnost građana ne radi se na papiru. Ona se radi na terenu 365 dana u godini. Kultura nije trošak, ona je temelj identiteta grada. Mjesni odbori nisu birokracija. Oni su prvi kontakt građana sa gradom. Kao neurolog znam koliko je važnost rane intervencije. To vrijedi za gradsku politiku. Karlovac ima iznimne ljude i priče, a naš je zadatak da ih čuvamo i dijelimo. U nedjelju 18. svibnja izađite na izbore i podržite listu broj 6.